jednom dobro večer, dobrodošli na ovaj predivan trg Stjepana Radića. Naš dragi domaćin, gradonačelnik grada Gospića, Karlo Starčević. Gradonačelniče, evo, hvala dragom Bogu, izgleda smo se jutros na misi pomolili dovoljno da nam osigura ovo predivno vrijeme, ovu predivnu večer, kako bi mogli dostojno obilježiti dan grada. Mi smo čekali jutros, mi se molimo već duže vremena. Dobro večer, drage Gospićanke i Gospićani. Od srca vas sve skupa pozdravljam, čestitam dan grada Gospića i naše nebeske zaštitnice, Svete Marije Magdalene. Dragi sugrađani, evo i ja se pridružujem gradonačelnikovim pozdravima. Nadam se da je ovaj svečani mjesec srpanj ispunio vaša očekivanja. Želim vam da i dalje uživate. Od srca vam svima sretan dan najljepšeg grada i blagdan Svete Marije Magdalene. Hvala. Eto, hvala lijepa predsjednici gradskog vijeća Ana Marije Zdunić i našem gradonačelniku Karlu Starčeviću. Ljubi me da zaspim kao mora,